I sad, da, ja kratko ispričam svoje predavanje dana, ipak smo mi na to ta, ja. Ok, e, dakle, sprijeo bih s vama podijeliti, malo prokomentirati, jedan mail koji sam dobio pred par dana, konkretno prvog osmog sam ga dobio, to je relativno bitno, vidjet ćete kasnije, i sad vi vjerojatno očekujete da je to neko spiritualno pitanje da je, to neko, da je to nešto u našoj temi međutim zapravo upravo je suprotno tako dakle, da htio bih s vama malo prokomentirat jedan kako bih rekao jednog glasnika iz stvarnog svijeta <laughs> koje, koje, lagano, koje lagano napuštamo <laughs> sve, mi je, sve mi je teže ovaj, uspostaviti vibraciju, čak i po potrebi, sa tim svijetom koji zapravo ovaj starim svijetom kojeg napuštam, ali evo, prvo ću vam pročitat, pa onda, pa ćemo to malo prokomentirati. Izdržite, neće biti dugo, iako će biti smrtonosno dosadno. <laughs> Sad ćete vidjeti. Ukratko, mail od moje banke, ne moje privatne, nego od naše udruge, koja između ostalog organizira i ovaj, stoji iza mojih naših sasanaga i tako dalje. Kaže moja banka, poštovani, Banka, sukladno odredbama članka 20 Zakona o sprječavanju pranja novca i financiranja terorizma Narodne novine 108 itd. je obavezna prikupiti sve podatke o transakciji potrebne za usvrhu ispravne procjene rizika od pranja novca i financiranja terorizma. Te nepostupanje banke po navedenim odredbama predstavlja prekršajni rizik za banku za koji su ispriječene visoke novčane kazne. Analizom prometa od početka 2024. uočene su česte uplate sa servisa Stripe Technology Europe, oni nam naplaćuju kreditne kartice, u ukupnom iznosu od x eura, te servisa PayPal u ukupnom iznosu od y eura. Sukladno navedeno, molimo da nam date pojašnjenje poslovanja i moguću dokumentaciju u možete opravdati zaprimljena sredstva. Isto je potrebno dostaviti u propisanom roku, te molim da nam povratnu informaciju dostavite najkasnije u roku 3 dana. S poštovanjem, potpisan je, ajmo ga nazvati Miroslav. Nije Miroslav, ali ajmo zaštititi identitet. I sad ja sam taj med dobio prvi osmog, moja prva misao je bila Miroslav je prijatelju. Bježi glavom bez obzira. <laughs> dakle, dopustite da objasnim. <laughs> možda ćete se prepoznat, barem donekle ovo, možda ste i vi na neki način, Miroslav, zato ovo dijelim s vama. Uh, dakle, ja gospodina Miroslava ne poznam. Nikad se nismo ni čuli, ni vidjeli, ni telefonom. On je menadžer za odnose sa klijentima. E sad, ja njega ne poznam, ali s obzirom da poznajem instituciju u kojoj radi, odnosno njihovu korporativnu kulturu, što sam dijelom i istražio kad smo, tražili u koju ćemo u banku staviti novac od udruge, ono, kao, zanimalo nas je kakva je tamo atmosfera, tako da mi smo izabrali tu banku. Nije to slučajno. Znači, gospodin Miroslav vjerojatno ima 35 godina tako, plus minus koju. A, vjerojatno je zaposlenik banke već desetak godina. Kažem, da ima 35 jer da ima 30 ili manje, ne bi, ne bi još bio menadžer za odnose s klijentima. Tamo se napreduje u, u preciznim vremenskim rokovima. A da ima više od 40, vjerojatno bi već bio šef odjela za odnose s klijentima. Tako da ja bih rekao da ima negdje 35 vjerojatno ima neku obitelj, vjerojatno ima jedno, dvoje djece, na primjer, i posve je moguće da je kao zaposlenik banke kupio stan, na primjer, po a, nekim povoljnim uvjetima, s obzirom da je zaposlenik banke. Da. I ja potpuno svačam njegovu racionalizaciju da bude menadžer za odnose s klijentima u instituciju u kojoj ne brineš o tome će li imat novca za isplatu plaće jedna od najvećih hrvatskih banaka neće propast tako lako čak i kad bi upala u financijske nevolje toliko je velika da bi hrvatska država vjerojatno intervenirala tako da vidim vrijednost u tom poslu ali Miroslave prijatelju ti lagano umireš jer pazite sad ovo znači ja polazim od pretpostavke i ovo je 99,99% ,99 siguran da je Miroslav barem prilično inteligentan. Sigurno je nadprosično inteligentan, vjerojatno je i, što bismo rekli, pametan čovjek i da se nađemo na kavi, vjerojatno bi se dobro slagali. I sad, on je dobio zadatak prvog osmog. Prvog osmog, kad smo svila godišnje odvojili od svih svojih klijenata zatražiti nekakvu dokumentaciju kako bi se banka zaštitila od toga da mi ne peremo novac i ne financiramo terorizam. <laughs> sad pazite, mi nismo napravili apsolutno nikakvu, inače bi pisalo, nikakvu uh, nikakvu crvenu zastavicu. Zate da smo mi sad primili 500.000 eura iz inozemstva, iz neke zemlje koja je tako poznata po tome da tolerira ili potiče neku vrst terorizma, da smo mi poslali 500.000 eura u neku sumnjivu instituciju in međunarodnu. To bi još shvatio. Ali, gospodinu Miroslavu je blistavo jasno da naših par tisuća eura, kako se tu kaže, česte uplate, da, jednom mjesečno. Svaki mjesec, krajem kraj mjeseca i Stripe i Paypal nam prebace vaše donacije na naš transakcijski račun. Tako da da, česte su, svaki mjesec. <laughs> Iznosi su za bilo kakvog perača novca ili za bilo kakvu caristu su mikronski. Kako se to dogodilo da gospodin Miroslav mora ganjati svoje klijente prvog osmog i još dole kaže dostavite nam najkasnije u roku tri radna dana. Vjerojatno mu većina neće većina će taj mail vidjeti 10.8. ili 15.8. i onda će biti nešto, onaj me niste nam poslali, ja, ja šaljem sad hitno i ovo i ono. Najvjerojatnije, ovo sad i opet, opet, je jedno nagađanje, najvjerojatnije je neki geni u Briselu, na primjer u Europskoj uniji, koji je u nekom odjelu za pranje novca i sprečavanje terorizma imao potrebu dokaza da je on nešto radi. I onda šta naprave birokrati? kad moraju dokazati da nešto vrijede, naprave birokratsku mjeru. <laughs> Naravno. I onda najbolje bi bilo da mi jednostavno, mislim, neće oni sad u Briselu gledati ko pere novac, Najbolje da to prebacimo na banke. I onda je neko sastavio neki zakon u nekom Briselu. Onda je to Hrvatska to po sili zakona o službenoj dužnosti prevela a onda se to objavilo u narodnim novinama, pa je postalo zakon. Onda je to neko iz pravne službe te banke vidio i rekao, majko, sad, sad još moramo i oko toga briniti. Mislim, sad mi zapravo tjeramo naše klijente da se opravdavaju da nisu kriminalci i da ne financiraju terorizam. Znači, ovo nije sad da smo mi napravili nešto sumljivo ili bilo tko drugi. Ja sam siguran da ovaj isti mail su dobili tisuće klijenata banke nije sada ono, ajde, vidjeli smo nešto sumnjivo, pa dajte nam to objasnite, nego vi dostavite dokumentaciju, pa ćemo mi procijeniti. I onda je znači neko to u pravnoj službi banke vidio, ulovio se za glavu. Onda je rekao, a ništa, proslijedit ćemo to u odjel pravnih korisnika, pravnih osoba. Onda je neki voditelj odjela to vidio i rekao, ajme majko. Onda je došao Biroslavu i njegovim kolegama, prepostavljena miroslav nije jedini, koji su e, dobili zadatak da sad kontaktiraju sve svoje klijente. Šta, mislim, ovaj mail je personaliziran, tu piše e, naš OIB, ime, prezime, osnovan, ime udruge, adresa i tako dalje, poslano je na našu službenu mail adresu. Neko su kod toga malo, neko izgubio dva, tri dana da pošalje tih par stotina ili tisuća mailova. I onda naravno mora od ljudi dobiti neki odgovor. I onda šta ako ne dobije odgovor, onda ih mora naganjat, jer mu neko sjedi iznad a sve za bezveze, sve je samo proforma. Gospodin Miroslav, ja sam siguran, je duboko svjestan da je to proforma, da tih naših par tisuća eura nisu ni crno ispod nokta bilo kojem ozbiljnom kriminalcu koji bi išao prat novac, niti bi to radio preko nas. <laughs> Zašto? Niti da, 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 to ima ikakvog terorizma. Mislim, sa, mi smo naravno poslali dokumentaciju i sve što biti u redu. Nije, nije to pitanje. Ali meni je žao gospodina Miroslava koji sjedi i koji tiho umire radeći potpuno besmislen posao. To je ozbiljna stvar. To vam se zove stres. Okay, sjetit će se prave, je, je stres od besmisla. nazovimo ga tako. Ako vi svaki dan idete na posao i radite nešto što nema nikakvog smisla, to je zapravo sjetio sam se stres od poniženja. U službenoj literaturi za psihologiju, i to se zove stres od poniženja. Gospodin Miroslav, ja pretpostavljam da je završio ekonomiju najvjerojatnije možda pravo ili tako nešto, njemu je blistavo jasno da ova mjera nema nikakvog smisla. Zato je vjerojatno i poslana prvi osmog, jer njegov šef je zaključio da sad ionako njegovi menadžeri za odnose s klijentima ne rade ništa, i sad je pravi trenutak <laughs> da ih svih malo dignemo sa mora i da im objasnimo da nam moraju poslati dokumentaciju kojom dokazuju da nisu kriminalci, iako ništa ne upućuje na to da jesu, i da ne financiraju terorizam. To se zove stres od poniženja. I nevjerojatna količina ljudi na to pristaje. Odlaze na posao svaki dan radeći potpuno besmislenu stvar, što nije tako strašno ako, ako nisi svjestan da je to besmisleno, ali ako si svjestan da ti sad ćeš svjestan kompiter prvog osmog, poslat 500 mailova koji će izazvati određenu razinu stresa kod 500 klijenata banke, koji su jednako inteligentni, znači to je menadžer za odnose sa pravnim osobama, znači on je to poslao udrugama, obrtima, firmama. Na čelu svake udruge obrte firma stoji neka osoba koja ima dva zrna soli u glavi kome je jasno da ovo nema nikakvog smisla. I gospodinu Miroslavu jasno da to nema nikakvog smisla. I svima je jasno da to nema nikakvog smisla. Ali treba se zaštiti od, kako oni tu kažu, to predstavlja prekršajni rizik za banku za koju su ispriječene visoke noćane kazne. Ova prva rečenica mi je posebno zanimljiva. Jer pazite, ovo, gospodin Miroslav ne samo što sad mora tražiti nešto besmisleno od nas, nego se mora postaviti na poziciju moći šta od njega njegova pozicija zahtjeva. I onda kaže, banka sukladno odredbama članka i tako dalje je obavezna prikupiti sve podatke i postupanje banke predstavlja prekrešan rizik za banku za koji su prispriječene visoke novčane kazne. To vam je način na koji osoba iz pozicije moći kaže e, sorry šta te gnjavim ja znam da ovo nema nikakvog smisla ali aj molim te pošalji mi to da skinemo ove gore s vrata to je stres od poniženja ako hoćete da budem još malo direktniji to vam rezonira sa Jungovim Jungovim <laughs> forever Jung <laughs> okay. to je Jungov arhetip prostitutke kad god mislim, naravno ne misli se doslovno može biti doslovno ali rijetko je doslovno ono se svaki put kad radite nešto šta najradije ne bi a pogotovo kad time proizvodite stres drugim ljudima potpuno nepotrebno a to radite samo zato zbog para zapravo ste u a, arhetipu prostitutke zapravo se prodajete za novac i zato kažem Miroslave, svačam, razumijem, ja sam maksimalno se potrudio da Miroslavu smanjim njegov stres i poslao sam mu svu potrebnitu dokumentaciju koju sam mogao kucat na brzinu ne bivajući u uredu, nego ono što sam imao u elektronskom obliku i što inače šaljem knjigu u Poslao sam mu sa svim opisima, komentarima, šta se tu događa, kakve mi seminare držimo, kako zaprimamo donacije, kojim tempom to prebacujemo na račun, sve je to fino dokumentirano. Ja sam to prvenstveno poslao gospodinu Miroslavu da se on ne stresira, ali Miroslave, ti lagano umireš. Ne kažem uzmi sad mačetu i odsjeci taj stari dio svog života, daj otkaz, dovedi svoju obitelju, egzistencijalni problem, ali vidi, počni gledat kako preusmjeri svoj fokus sa onog šta je do sada funkcioniralo na nešto malo smislenije. Jer sjećate se možda onog uvodnog predavanja još uvijek je na našem web-sajtu na vrhu, nije važno. Koji je zaista cilj projekta manifestiranja obilja? Kad ljudi dođu na manifestiranje obilja i kažu ja želim manifestirati obilje, naravno prvo pitanje koje ćete ih pitati je obilje čega? Hm, logično. I onda naravno krenu obilje para, obilje ljubavi, obilje sreće, zadovoljstva ovoga onoga šta god. Zašto? Zašto želiš obilje para? Zašto želiš ljubav svog života? Zašto želiš obitelj? Zašto želiš harmonične odnose? Odgovor je samo jedan. Da bi bio sretan. Okay? I većina ljudi tu stane. Ako na njuše i na truhu sreće u svom životu kažu huhu bolji sam od većine ostalih i samo tu stanu. Zapravo, sreća je samo navigacijski alat da dođeš do prave stvari. Ima samo jedna stvar koja je na koju ima smisla ciljati. Možemo ih sa dvije riječi, a to su svrha i smisao. Kad ti pronađeš svoju svrhu i smisao, sve ovo drugo se posloži samo i u stanju si manifestirati obilje koje mi ovdje definiramo kao sposobnost da napraviš ono što trebaš napraviti u trenutku kad trebaš napraviti. Obilje definiramo kroz akciju koja tebi ima smisla, koja rezonira s tvojom dušom, koja je predstavlja iskaz tvoje kreativnosti, svoje, tvoje radosti, tvog veselja koja ti je zapravo alat da ispoljiš svoje pravo biće, svoje više ja, svoje istinsko ja, svoju dušu u ovom poligonu, trodimenzionalnom vježbaonici koju mi zovemo realnost u kojoj živimo. Ako vi svaki dan idete na posao i radite nešto što vam je potpuno besmisleno samo zato jer vam to donosi nekakav novac, jer vam, jer vam je to, i to mi je drago, ljudi mi često kažu ja radim da bih živio, ne živim da bih radio. Kao ono, ja sam razdvojio svoj poslovni i svoj privatni. Prijatelju, zavaravaš se. Ali nisi. Nitko od nas to nije u stanju. A čak i da si u stanju. Da li to stvarno želiš? Da li stvarno želiš unutar sebe kreirati dvije persone? Jedna je moj život vam posla sa mojom obitelji, sa mojim prijateljima. I tu sam ja divna, topla osoba, srdačna, izlazim u susret, radim svima usluge i uživam u životu i tako dalje. I postoji jedna druga persona koja ode na posao, koja ugasi sve emocije, koja ugasi svoju unutrašnju inherentnu potrebu da osjeti svrhu i smisao u svojim dijelima, u onome što radi. I tamo ću, ako treba, tamo ću biti zločest, tamo ću biti zajedljiv, tamo ću biti manipulativan, tamo ću biti oštar, tamo ću biti beskrupulozan, kažnjavaću ako treba, nagrađivaću ko zasluže. Mislim, to se zove šizofrenija. Kad imate dvije osobe koje se, mislim, bore se za jedno tijelo i za jednu dušu, to nema nikakvog smisla. To ne zvuči zdravo. To jednostavno ne zvuči zdravo. I cijeli koncept joge, riječ joga, znači povezati, znači doslovno ujarmiti, kao staviti dvije stvari da vuku jednu te istu, kao dva vola na plugu, tako to bi nekako išlo. I onda kad vi dođete, kad se počete istraživati jogu i pitate ono, ok, a ujarmiti točno što? Onda oni kažu, pa spirit sa tijelom, kao duhi tijelo. Zapravo, ujarmiti sve svoje lažne persone. Persone, persona, doslovno riječ persona znači maska. Riječ persona dolazi iz stare Grčke. Tamo su, o njima je glavna zabava, pošto nisu imali televiziju, internet i smartfone, glavna zabava su bile kazališne predstave. I imali su hiperprodukciju kazališnih predstava. Neke od njih su preživjele do dana današnjeg jer su vrijedile, tipa Antigona i tako dalje. Ali mnoge su bile praktički za jednokratnu upotrebu. Neka predstava bi se izvela jednom ili dva put i samo bi se išlo dalje. To da je bilo ono, ko, ko ideš gledati sapunicu, <laughs> kazalište. E sad, pošto nisu imali dovoljno glumaca, Onda su smislili persone. Znači, jedan te isti glumac bi igrao nekoliko uloga. I doslovno je nosio recimo dvije maske u ruci. Jedna maska je bila velika i imala je, ne znam, rogove i to. I to je on je bio neki zli demon ili, a, šta god bog zločesti, bog rata, recimo. A u drugoj ruci bi držao drugu masku gdje je bila recimo žensko nekolice i onda bi on po potrebi. Kad ta žena treba nešto reći, onda bi stavio, štapsu imali, ja? stavio bi masku, onda bi rekao ali dragi, ti mene ne voliš. Onda, onda bi stav, zamijenio masku i stavio bi tog demona ti ko tebe ne voli. <laughs> to su persone. Persona je lažna. To je lažna osobnost. To je težit za tome da razviješ više struke persone samo da bi se uklopio u ovaj današnji svijet koji to tebe zahtijeva je krajnje nezdravo. Da ne kažem da je diametralno suprotno od naše osobne autentičnosti, odnosno od naše želje, da mi postanemo totalno ja. Koji ti želiš postati? U našem slučaju nazivamo ga Miroslav, ali primijenite ovo na sebe i na sve svoje bližnje. Dakle, imam tu personu pretpostavimo Miroslava, koji dođe na posao i dobije od šefa zadatak da pošalje 250 mailova koji će ustresirati 250 ljudi usred godišnjeg odmora. Da su bar to postali prvi devetog. Znači, usred godišnjeg odmora. Mnogi od tih klijenata su otputovali. I vjerojatno će taj mail vidjeti desetog osmog. I to će biti još dodatni stres. Mislim, nisam poslao dokumentaciju kojom dokazujem da nisam operač novca, niti financiram terorizam. Da li to znači da će sad neko doći po mene? Mislim, svačate, stresno je. Hezi, <laughs> stati Miroslav, dođe mu šef i kaže, čuj, pošalji svi našim klijentima da nam moraju dostaviti dokumentaciju sukladno zakonu I on radi je nebi. Ali, ako kaže neću, sve vam je jasno. I onda ugasi mozak. Ugasi empatiju moraš. <laughs> ugasi sve što je toplo, lijepo, ugasi sve sva čak i osobno poznanstvo, pretpostavljam, ja ga ne poznam, ali pretpostavljam da neke od tih klijenata on i osobno upoznao, neki su došli kod njega osvojiti, račun, neki su došli po novu kreditnu karticu, ne, šta nešto. neke od njih je osobno pozna i sad svima njima on će napraviti neki stres samo za to jer mu je to neko naredio, a tom nekome je naredio neko drugi, a tom je naredio nekom treće a taj koji je prvi to naredio, uopće ga to ne zanima. Sve skupa nema smisla, sve skupa je proforma, ali da bi ti to preživio, da bi ti to sam sa sobom izracionalizirao, ti moraš ugasiti sve što u tebi vrijedi. I sad ja vas pitam, recimo da gospodin Miroslav radi od 8 do 15, 16 sati, i onda će on u 16 sati sjesti u svoje auto i doći kući. Da li mislite da će on u tih 15 minuta vožnje prema kući? Inače bi bilo sat vremena, ali sad je ljeto pa je grad prazan pa će možda doći za 15 minuta. Da li je on u stanju vratiti svoju ljudskost, svoju toplinu, svoju bezuvjetnu ljubav, svoje razumijevanje, svoju zahvalnost, svoje dopuštanje? Ne. Vrlo je mala šansa, vrlo je mala šansa. Osim ako stvarno nije prosvjetljena osoba, ali onda opet ne bi radio tamo. Sorry. <laughs> Tako da, m pogledajte, sad imate idealnu situaciju. Hvala ovom mailu koji je baš stigao prvi osmu. Jer da sam vam ovu temu dao prvi 12. da razmislite o njoj samo ne biste. 12. mjesec je sam po sebi stresan i već bi vam misli bile na tome gdje ćete za Božić i kako ćete proslaviti novu godinu i kako ćete završiti fiskalnu godinu ili šta već ili kako ćete položiti ispite za fakultet ili nešto sto, sto problema. Sad imate situaciju da malo možete svoj život sagledati iz neke druge perspektive. Malo distancirano, malo izvana sa malo manje upletanja šta moram, šta trebam, sa manje stresa, sa manje panike, sa manje straha od nekakvih uh, posljedica ovakvih i onakvih. Da, pitanje je sljedeće. Šta god da radite, da li biste to radili besplatno? Naravno, sad će se odmah uključiti ego, naravno da ne bi, jer ja isto moram platiti račune i sve to, sve to ok. Ajmo reći da je taj dio riješen. Ajmo, ajmo reći da ste u toj firmi u kojoj radite, da ste dobili plaćeni neograničeni godišnji odmor. Znači, ko god da imate plaću, dobivat ćete i dalje, ne morate ići na posao. Da li biste sve jedno otišli? Ako je odgovor, ne. A pogotovo ako je odgovor, pff, ne, nema šanse. Onda počnite lagano. Najbrže što možete, ali u svom tempu. ulagati energiju u nešto što vam ima smisla. Jer opet, moglo bi se presjeć, dati otkaz i uložiti svu svoju energiju u nešto novo i to bi na kraju ispalo ok, ali puno je lakše i puno je ugodnije i puno ćete više uživati u procesu. Na kraju krajeva. Ako u tijekom te tranzicije niste pod velikim stresom. Jer cijela poanta je zapravo da budeš da u svaki svoj pojedini trenutak uliješ što je moguće miše veselja, radosti, entuzijazma, da ti to ima svrhu i smisao, da vidiš da na neki način to prinosiš pozitivno. Inače, porazmislite i o tome, si zapravo prostitutka ne doslovno, nedoslovno, ali da li u tvom životu ima elemenata prostitucije? Ako ima, jer vam moram reći da potražite neki, da počnete dio svoje energije ulagati u nešto što vam doista ima smisla, čime ćete doprinijeti. Neka to za početak bude dio vaše terapije. S vremenom, i to vrlo brzo, ćete shvatiti vjerojatno da se od toga na neki način može živjet i da taj svoj talent koji god da ste odabrali možete razviti na način da će biti drugim od koristi i počnite polako prebacivati fokus tamo. Ovo je izuzetno važno. Sad, mogu bi vam sad satima pričati o tome. Puno je važnije nego što sam prvi pogled čini. Samo ću vam dati jedan primjer. E, vjerojatno ste, ako ste gledali e, moja predavanja, konkretno tečajem tečaj meditacije i neke druge, ali ako ste proučavali budizam. Znači, temeljno učenje budizma su budine četiri plebenite istine ako niste, ako to vam ne, ne zvoni, molim vas otiđite pogledat. Uh, imate tečaj meditacije, a imate čak na YouTube kanalu našem i ubrzani tečaj meditacije, gdje ovo ću vam sad ispričati dvije minute i ispričan u 20 minuta. U, u, tečaju meditacije više traje sat vremena. Ali evo, u dvije minute. Znači, četiri plemenite istine. Uh, zašto su baš četiri? Lala, lala, to sve imate tamo detaljnije objašnjeno u tim predanjama. Prva plemenita istina je da patnja postoji. Druga plemenita istina je da je uzrok patnje naše prijanjanje i naše odbijanje uh, okolnosti. Odnosno, naša želja da je život drugačiji nego što doista jest. To je prijanjanje i odbijanje i također naše neznanje o našoj stvarnoj prirodi. Ovo mi se da napravi cijelo predavanje. Okay. Ne govorim vam to zbog toga. Treće je da ima lijeka i četvrto je budin lijek. Budin lijek je takozvani osmjerostruki budin put. Znači Buda je izabrao osam stvari na koje treba jako pažljivo pazit kako bi se tvoj život transformirao u nešto smislano. I mi to najčešće kad radimo kraću verziju predavanja, kažemo, gledaj, tih osam stvari je zapravo meditacija i život koji je konzistentan sa time. Zapravo, taj osmjerostruki put se sastoji od osam komponenti. Jedna od njih su ispravne namjere, pa ispravni pogledi, pa ispravna akcija itd. i tako dalje. jedan od njih je, znači, jedna od osam najvažnijih stvari koje u svakodnevnom materijalnom životu treba paziti, kaže Buda, je ispravan izbor zanimanja. Provjerite, nemojte mi vjerovati ispravan izbor zanimanja. I moraš odabrati zanimanje koje ne proizvodi patnju ni tebi, ni drugima. I onda ljudi često kažu, da, da, pa evo, na primjer, ako radiš u klaonici pilića, to baš nije dobro, zato što na jednom nanosiš patnju pilićima. Da, točno, točno. Ali pazite ovo, ne nanosit patnju sebi ni drugima, ovo je službeno objašnjenje, to je budino objašnjenje, sebi ni drugima. Ić svaki dan na posao koji ti nema smisla je nanošenje patnje sebi, a još što je najgore od svega, znaš da će to biti svaki dan. I jedna stvar je kad si nešto obećao nekome napraviti, baš ti se ne da, ali znaš šta, ok, ajte, evo, napravit ćemo, pa ipak je to za njegovo dobro, malo mi se to sad ne da, ali nema veze. Napravit ću jednom i gotovo. Ali zamislite da to morate svaki dan. Osam sati, to je više od pola našeg života. Radnim danom, ne? Osam sati spavaš, osam sati si na poslu, a osam sati je kao za tebe, to je ona formula nekako. Da, ali onda kad shvatiš da ti treba pola sata ili sada dođeš na posao pa da se vratiš posla, pa onda još tamo imaš pola sata pauze za ručak, zapravo shvatiš da si na poslu 10 sati, a onaj dio života sa spavanjem i svi ostalim se nekako podijeli tako da malo premalo spavaš, <laughs> 5-6 sati i onda ovo ostalo si kao nešto ogroman komad života nam ide u, u što točno? da li u naše veselje ili u održavanje statusa quo koji nam se ionako ne sviđa. Kako to ima smisla? Pazite opet, duboko se ispričavam i sve poništavam ako ste vi isto tako jedan Miroslav koji radi u nekoj instituciji tipa banci i kad dobije ovakav zadatak, kaže, o, kako uzbudljivo dobio sam priliku da doprinesem tvrtki, organizaciji, korporaciji koja hrani i mene i moju obitelj i moju djecu koju sam duboko sam joj zahvalan na tome što me tu drže. Dobio sam šansu da joj se odužim na način što ću je zaštitit od klijenata koji eventualno a, možda Dovode moju instituciju od koje živim u nezavidnu zakonsku poziciju. Okay. U tom slučaju ti si se pozicionirao kao čuvar nečeg šta ti je vrijedno. I još možeš reći moja banka je uh, institucija koja pomaže ljudima da ostvare svoje snove. Pomaže ljudima da kupe stanku, inače ne bi mogli kupiti, riješi svoje stambeno pitanje da stave krov nad glavom na svoje obitelji, to su vrijedne i doprinosi, da pomogne ljudima da pokrenu biznis, da slijede svoju strast. Ako vi doista tako gledate svoj posao, sve u redu. Sve ok. Ono, vi ste na pravom mjestu, to što radite, ima vam svrhu i smisao, a ako u tom imate neko veselje, neko uzbuđenje, vi slijedite formulu. To je to. Ispričavam se na svemu. <laughs> I sve ok, samo nastavite. Ali ako ste sad na godišnjem odmoru i morate se vratiti na posao iza vele gospe 16.8. ili tako nešto ili 28. i već vam je čvor u Iako ste na plaži pitka vam vjetrić i vi imate sokić od limete u ruci i sve je u redu, ali tebi je već muka zato što će moraš u onu patnju to je puno ozbiljniji udarac na tvoj spiritualni aspekt nego što ti se čini. Pogledaj, iskoristi ovu priliku. Možeš iskoristiti ovu meditaciju koju smo danas radili. Znači, vrati se u zahvalnost. I iz perspektive zahvalnosti sa određenom distancom, pustite sad koje će biti posljedice, šta će se stra točno događati, kakve će, se, kakve će strašne stvari se dogoditi ako vi poduzmete neku akciju koja malo izlazi iz kolosijeka. <laughs> to ćemo rješavati kasnije, ali prvo morate znati koji je cilj. Kad znate cilj, onda će se put sam otvoriti, ali ako niste sigurni koji je cilj, dogodit će se prvi njutnov zakon. Po inerciji će život nastaviti ići istim tračnicama po kojima je išao i jučer, i prekjučer i pred šest mjeseci, i pred pet godina, samo će se nastaviti koturat. Ako ste s njime zadovoljni, to je super. Ali ako se osjećate kao da ne pripadate, da to što vi radite nema ni svrhu, ni smisao, da vas jede iznutra, o, o, to, to bih htio da primijetite, da li vas to jede iznutra, ego će napraviti sve da uzme gips i da tu fleku na zidu vaše duše prefarba. I da vas uvjeri da je ovako odlično. Odlično je. Odlično je. Gle, živ si. Plaća stiže, ne tuku. Sve je u redu, djeca rastu. Žena se ne žali previše. Sve je u redu. Ali ako to tebi nema smisla, ti lagano umireš iznutra, to nije dobro ni za tebe, ni za tvoju ženu, ni za tvoju obitelj, pa čak ni za tvoju egzistenciju. Jer razbolit ćeš se. Razbolit ćeš se. Imamo epidemiju danas između ostalog. Problema ljudi sa štitnjačom. Grlena čakra. Štit, energetski gledano problemi da se razumijemo, problem sa štitnjača može, može razne stvari mogu izazvati probleme sa štitnjača. Između ostalog, štitnjača je jedan od eksperata za uklanjanje toksina iz tijela. Tako da, recimo, ako jedete uh, žitarice koje imaju u sebi previše ovih um, insekticida, to može ostaviti traga na štitnjači. Tako da, ne kažem da je jedan na jedan. Ono, ako imate problem sa štitnjačom, to je ovo što ću sad reći, ali svakako ne pomaže. Znači, iz energetske perspektive gledano, št problemi sa štitnjačom su povezani sa problemima pete čakra. Peta čakra je grlena čakra, komunikacijska čakra i nju blokira laž. To ne znači nužno da videte oko ili lažete ljudima, čak što više to je bio manji problem, nego to znači da ne govorite istinu sami sebi. Ako vi iznutra imate snažnu želju nešto napraviti smisleno. Ali uvjerili ste sami sebe zapravo: da nemate prostora za to. Jer nemaš vremena, nisi, ništa ti ne pada na pamet, nisi kreativan, moraš od nečeg živjeti, imaš drugim. To je laž. Lažeš samog sebe jer si lijen. <laughs> A zašto se nisi sjetio kreativnijeg načina da zaradi svoj kruh? Zato što ti je blokirana druga čakra. Peta i druga su vrlo tjesno povezane. I ako krenete to istraživati, čut ćete najčešće komentar da je druga čakra seksualna čakra i da ima veze sa našim odnosima s drugim ljudima. To je točno, ali nije samo to. Druga čakra je povezana sa kreativnošću. Kad je blokirana peta, blokirana je druga jednostavno, da bi odčepio svoju kreativnost, da bi se uopće došao u energetsku poziciju, otvoriti se za koncept da ti nešto novo i kreativno padne na pamet, moraš počet živjeti svoju istinu. Opet, ovo ne znači, jer ego će se na to smrzniti. Da to otkaz, odsjeća ovaj stari dio života i hrabro se baci slitice u nešto novo. Mislim, može, ali može i puno, puno manje. Za početak, dva sata tjedno. Bilo bi dobro da ih odrediš unapred. I da ih fiksiraš u svom kalendaru na isti način kao što fiksiraš odlazak na posao. Ako radiš svaki dan od 9 do 5, ne pada ti na pamet. Jedan dan doću podne, jedan dan doću 7 sati ujutro, jedan dan preskočiti. Mislim, jer ti je jasno da to nosi određene posljedice. E ok. Na isti način, kaži ja ću Radite ono što me je najviše veseli. Šta god to bilo. Koji god da je tvoj omiljeni oblik kreativnog izražavanja. Plesat, pjevat, svirat, slikat, pričat, držat predavanja, snimat YouTube videe. Šta god. Znači šta god je tvoj... E, stavi u svoj kalendar. Ja to radim subotom od 5 do sedam. I ako te nazove prijatelj i kaže, hoćeš doći u pet kod mene ili u šest na pivu, ne mogu prije sedam i po. Jer od pet do sedam imam sastanak sam sa sobom. <laughs> Moram slijediti svoju strast, barem malo. I daš neki dio svoje energije unutra. Čisto da se otkočiš. Jer inače, će ovaj tvoj racio, odnosno ego, izracionalizirat koju god situaciju već sada je imaš i reći da je sve ostalo, nije tako jednostavno. To je ego u omiljeni. Nije to tako lako. Mislim da, moglo bi se ku, što mi kažeš, ali nije to tako lako. Znaš, jer to što ja radi, znaš ti koliko ljudi to radi. Pitanje je bi se toga moglo živiti. O mi je super pitanje je da li bi se od toga moglo živjeti. Ne, od toga se ne može živjeti, nego pitanje je. bi... Ajmo, ajmo otvoriti jednu bocu vina da malo lamentirati o tome. Da li bi se od toga mogli živjeti? Shut up. St samo umukni. A ne ozbiljno. Samo mu reci. Super. Dragi moj ego, odlično. Imaš pravo. Veliko je pitanje. Da li bi se od moglo živjeti? Ali ja sad idem se time bavit. Jer mi je gušt. Jer me to veseli. I na to ću potrošiti dva sata i... Ili to te bi ok? će reći, no da, da je dva sata... A, ideš u ponedjak na posao. Normalno, da ide na posao. Čega ćemo živjeti? E, to, to, to. Ego će biti zadovoljan s tim. Dajte si malu priliku. Pročitajte neku knjigu na temu koja vas zanima. Koliko god tema bila obskurna, No, ne, šta god. Dokle god je barem malo pozitivna ne bih sugerirao teorije zavjere i to, ali bilo kakva spiritualnost, književnost. Ako vam je ostalo u sjećanju da je Rat i mir izvrsna knjiga, zadnji put ste čitali prije 35 godina, uzmite ponovno Rat i mir. I nemojte se žuriti, završite je. Uživajte u čitanju, pa ćete u dva sata tih njegovih Tolstojevih opisa i opisa, pročitati osam stranica, nema veze, vrati se natrag ako hoćeš i pročite ponovno tih osam stranica koji su ti najdraži. Nije pitanje da ostvariš neki cilj. Da proboraviš malo u željenoj vibraciji i onda ćeš otvoriti kreativnost koja će ti dati ideju u što bi bilo možda još malo bolje usmjeriti svoju pažnju. I onda će te ona početi navoditi. Ali ovo ja radim ono što mi kažu i gle, ja ću tu biti minimalno moguće na poslu. Minimalno moguće. I čim šef ode doma, ja ću pričekat da vidim da je njegov auto s parkinga, pa ćemo onda i ja ću lagano šmugiti. To je... To nije život. To je životarenje. To je zapravo ti pokušavaš nekako neozlijeđen napraviti vele slalom i onda Provući se kroz život bez da te iko primijeti. Stvarno, jesi se zato inkarnirao. To je najbolje čega se može jetiti. Samo nema smisla. Samo nema smisla. Opet, uloži mali dio svoje energije, ali budi konzistentan. I ako možeš, dopusti si da, ako si već krenuo čitati neku knjigu na bilo koju temu, možeš još pet stranica prije spavanja a možeš i onda još tri stranice onih 20 minuta dok a, ti si se spremio za izaći van, a, žena još se želi tuširati, našminkati. To će trajati 20 minuta. Šest stranica. Sada će te... Daš si malo... Jer inače, inače, tiho i lagano umireš. Šta ne bih nikome sugerirao. <laughs>